Kabardan, happy new year for you all. As you know, we started more or less with the same squad that we finished 2016. So I do only like to introduce two elements from the technical staff of Joan Carrillo. So first one is Xavier Coll, Spanish, from Catalonia, and he will be assistant coach of Joan Carrillo. And then also new goalkeeper coach, Tihomir Bulat, that for sure you already know. Thank you very much. Fala, happy new year for all. Now start the preparation. I think I have hungry for training, for win the games and for improve the team. Don't have time for more, only have time for work. And this is the idea, and now ready for this. No more. Pa onaj prostor gdje mi idemo, kako smo gledali, ne bi trebalo biti nikakvih sigurnosnih problema. Što očekujete vi od polusezone, da čujemo, vratili ste se igračima, tu su većinom ista lica, malo o tome, imali odlazaka, dolazaka? Ja, prijelazni period je tek počeo, tako da do 31. siječnja će biti još sigurno promjena, koliko i o tome ćemo tek vidjeti, pred nama predstoji to razdoblje. Što se tiče rezultatskog imperativa, on je uvijek pred nama, iz utakmicu u utakmicu moramo pobjeđivati, a mi smo već rekli da nismo zadovoljni sa ovim četvrtim mjestom i moramo napraviti korak prema gore. Sastavljanje tima obično bude ljeti, hoće to biti sada? Pa neće biti puno promjena, kao što smo rekli, mi smo u ljeto napravili onaj veći dio naše zadaće, to je možda bolje pitanje za našeg sportskog direktora, ali evo, pošto sam ja tu, bit će nešto izmjena, ali ne očekujemo prevelike. Koji mjesto ne tražite pojačanje? To je možda pitanje najbolje za sportskog direktora. Novi ljudi u stručnom stožeru? To je odabir trenera, kao što je već bilo najavljeno. Gospodin Carrillo je odabrao svoje prve stručne suradnike koji će mu biti desna ruka i prvi pomoćnici. Ostali smo bez najboljeg vratara u državi, a dobili najboljeg trenera vratara u državi. Evo, možda je to, sami ste postavili pitanje i sami ste dali odgovor. Mi se ne trebamo naše pozicije vratara bojati. Imamo trenutno tri vratara koje konkuriraju za prvo mjesto i sigurno ćemo iznjedriti novog Kalinića. S obzirom da vi morate prvenstveno brinuti i o novcu, a ne toliko u sportskom dijelu, dakle Nikola Kalinić u Kinu, ponuda je tu, novci su veliki. Bilo bi lijepo, zaista bi bilo lijepo da to što se spekulira i što se piše po medijima da se izrealizira, mi bi dobili jedan dio mali to kolač što bi nama sigurno dosta pomoglo. Što je sa očekivanjima isto vezano za Kinu, Juranović i Tudor? Naravno, nama je uvijek čast da naši igrači predstavljaju našu zemlju. To su sada trenutno Tudor i Juranović. Voljeli bi da dobiju što veću minutažu, da se pokažu u što boljem svjetlu i da nam se zdravi vrate. Mislim na interes Kineza za njih dvojica. O tom ćemo tek kasnije. Ko je novi kapetan Hajduka? To će biti odluka sportske komisije, trenera i sportskog direktora. Za sada u ovom uvodnom dijelu to ćemo tek nakon par dana odlučiti.